distanti di ma ho spesso più e pastire da che non ha put i potrasi diete. Cim anche io dico se ogni nanevo pastiri stanno potizza tiene duge, caidemo da che dover se chema. Poche daimo, sto si tutto godido, dove c'è coinem obznani gospodin. I pokite, te pronaggi un marido, io si pa i novrogen se chi riesci u jastama. Pošto sve pokadaše, ispri povjediše što im bijaše rečeno o tom dječaku. Prvi pokret koji se dogodio u pastirima, po susretu s anđelima, jest pokret jednih prema drugima. Pastiri koji su zacijelo tu ležali, svaki za sebe čuvajući stada, prilaze sada jedan drugome. Probijaju šutnju noći i započinju jedan s drugima razgovarati. Oni po susretu neba i zemlje nisu otrgnuti od zemlje, nego po zemlji idu novim putevima. Sastaju se i drugoga hrabre da povjeruju u obećanje i pođu u Betlehem. To je za mene lijepa slika i za našu svakodnevnicu. Susret s anđelom, u kojemu mi se obraća sam Bog, želi i mene pokrenuti ljudima s kojima skupa živim i radim. Anđeo mi hoće posjedovati novu viziju o radu. On me poziva da na nov način prilazim kolegama i srodnicima i obratim se. Iskustvo anđela tijekom noći u snu, u tihim poticajima srca, hoće prebraziti moju svakodnevnicu. Anđelove riječi hoće da budu pretočene u realnost moga svakodnevnog života. Tada će nešto od anđelovog sjaja rasvijetliti i moju svakodnevnicu. Anđelove riječi hoće da budu pretečene u realnost moga svakodnevnog posla. Tada će nešto od anđelova sjaja rasvijetliti i moju svakodnevnicu. Međusobni razgovor dovodi pastire u pokret. Oni pohite u Betlehem da provjere realnost riječi koja im je namještena. Grčka riječ hrema može značiti riječ i događaj. Riječ postaje stvarnost. Riječ koju je anđeo navijestio pastirima događa se u Isusovu rođenju. Ona postaje vidljiva u djetetu. U riječi koja postaje stvarnost razumio je i Ivan evanđelista tajnu Božića. Riječ tijelo postale. Ona je postala vidljiva. Pojavila se u čovjeku. Riječ koja postaje događaj, koja se događa, želi nas uputiti na tajnu riječi koje govorimo. U obitelji neprestano jedni drugima govorimo riječi, a i u svome pozivu radimo puno riječi. Često su to prazne, nepromišljene riječi, ali one uvijek djeluju. Često proizvode nejasnoću ili ranjavaju drugoga. Riječi uvijek postaju događaj. Događaj znači da se nešto pokazuje našim očima. Riječi postaju vidljive u svemu djelovanju. One daju da drugi zasiju ili se ukoče. Ranjavajuće, uvredljive riječi uzrokuju crvenilo i brjedilo. Riječi proizvode nešto što svima postaje vidljivo. One ranjavaju ili ozdravljaju, daju da čovjek bude ushićen i kliče, ili pak da vuku dalje i ostavljaju za sobom tugu i tjeskobu. Za uspjeh susreta odlučujuće kako razgovaramo i koje riječi radimo. Božić nas toga želi pozvati da riječi koje govorimo i izgovaramo svjesnije, prižljivije, da bi se po našim riječima dogodilo nešto što će ljude podignuti, rasvijetliti i ohrabriti, ispuniti ih radošću i ljubavlju, što će dati da ljudsko lice zasja. Pastiri su puni radosnovosti i revnosti, zato su hitili da vide dijete u jaslama. Novorođenče vide pastiri, ali oni se ne zaustavljaju kod gledanja, oni moraju i govoriti o tom dječaku. Pastiri već u novorođenčetu, koje je u povijesti postojalo i koje je bilo povijeno u pelene, vidi dječaka koji odrasta i postaje spasitelj, Mesija i Gospodin. Riječi koje im je anđeo rekao o tom djetetu otvorili su njihove oči da već u novorođenčetu prepoznaju onoga
koji će preobraziti i spasiti cijeli svijet. Pastiri se osjećaju ponukani govoriti dalje o onome što su čuli. Prenoseći Mariji i Josipu riječi koje im je navijestio anđeo, oni pokušavaju novorođenče koje vide također i razumjeti. U izgovaranju riječi oni žele shvatiti tajnu toga dječaka. Oni gledaju dijete i razgovaraju o njemu. Tako raste njihov odnos prema djetetu. Tako oni sve više razumiju tajnu toga malog djeteta koje su vidjeli ovdje u jaslama. Mi razumijemo dijete u jaslama jedino, a ga povežemo sa svim tim riječima koje smo od djeteta čuli. Svićimo se toga pisma koji nam tumači tajnu toga djeteta, ali i sudarnim riječima koje nam šapće anđeo. To može katkada biti san, katkada su to pak nutarnji poticaji i spoznaje koje nam na trenutak navestuju samu bit Isusa. I mi ćemo dijete u jaslama razumjeti jedino ako promišljamo o svim riječima koje su o tom dječaku kazane kroz teologiju, mistiku, jednostavne ljude, pjesme, pučke pobožnosti ili pjesme. Umjetnici vole pastire. Oni ne manjkaju ni na jednoj božićnoj slici. Umjetnici su dojmljivo prikazali ne samo anđelovo navještenje, nego i poklon pastira. Pastiri dolaze od svojih stada, u svojim radnim odjelima i sa svojim grubim rukama. Kad kada se na njima osjeća žurba, oni zatim gotovo žurbi zastaju da pogledaju dijete. Pastiri na slikama ne govore, nego samo gledaju i klanjaju se dječaku. Poklon pastira često je oslikan kao suprotnost poklonu kraljeva. Narod se očito može više poistovjetiti s pastirima. Stoga umjetnici pastire često prikazuju vrlo konkretno. Oni slikaju ljude, njihove okoline u kojima gledaju i možemo prepoznati samoga sebe. Pastiri predstavljaju tri dobi, mladost, srednju dob i starce. Oči mi se žare, lice se preobrazuje gledajući dijete. Katra su i tvrde ruke, pastira mekane, kad ih oni sklope na molitvu. Njihove grube ruke izražavaju tada nježnost i ljubav. Klanjanje djetetu ljude preobrazuje, to je poruka pastira nama. Sa svime što jesmo, smijemo požmuriti k jaslicama. Ne moramo biti savršeni. Pastiri poznaju uspone i padove ljudskog života. I oni su upućeni na životinje, na područje nagona koje nose u sebi. Oni polaze na put da pogledaju dijete. I preko djeteta su dodirnuti. Oni gube svoju krutost. Oni dolaze u dodir s ljubavlju koja se često u njihovu srcu skriva ispod tvrde kore. Zato njihova lica na božitim slikama često zrače pod nježnom ljubavlju. Pastiri nas hoće pozvati da zajedno s njima pođemo k jaslicama, da i mi prignemo svoje korijena, poklonimo se i pogledamo dijete, ono će tada i nas ispuniti svojom ljubavlju. Ne trebamo sa sobom donijeti nikakve vrijedne darove, nego jedino same sebe, takve kakvi jesmo, sa svim jakim i stranim stranama, sa svom krutošću i ljubavlju, s našom češnjom i s našim bogama, s našim uspjesima i s našim praznim rukama. Kanjene djetetu i nas je preobraziti. Iako je u našim očima još uvijek tamo noći, ako nas ispunjaju negativni osjećaji, smijemo se ipak pouzdati da će i naše oči početi sjati ako dostatno dugo budemo gledali dijete.